Puno novinari dramatiziraju i moraliziraju oko prelazaka političara iz kluba u klub. Iskreno govoreći, tko je tu drolja? 95% novinara su obične drolje prodane svima i svakome. Istina, naši političari, šta su oni, kako oni imaju ideologiju i svjetonazor, gdje su na ulicama, gdje se bore za narod, i oni su drolje. Ali oprostite, molim vas, ko su najveće drolje? Pa narod sam, ti birači. Prvo, pola onih koji uopće ne izlaze na izbore kao njih ne zanima. Šta te ne zanima? Pa želi sudjelovati u životu ili legni u grob pa krepaje. Ili oni drugi što već 30 godina biraju dvije frakcije komunističke partije. U Italiji, u Španjolskoj, u Sloveniji, u Grčkoj, svi promijenili vlast. Samo mi ojtarimo, samo mi imamo komunjare, samo smo mi na šupku Europe, samo smo mi gladni, bijedni, jadni, svi nam se rugaju s pravom jer smo, ponavljam, svi od reda, od onog najmanjeg do najvećeg, obične droljetine.